Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati kako da spojite ovaj univerzalni motor veš mašine na napon gradske mreže. Trebat će nam jedan dovodni kabel, žice sa stopicama i mjerni instrument da ispitamo koje su koje žice. Dakle sad, kako ide strujni krug? Imamo ovdje dovod faze, onda idemo na jednu četkicu, ovako, i na drugu četkicu ovako. Onda imamo jednu briku koju ću vam pokazati poslije što je. Idemo na namotaj statora i ovdje na nulu. Sada idemo ispitati koje su nam žice na konektoru. Ova dva smo rekli da su nam toplotni osigurač, one mi ne trebaju. Tako da sad krećemo od gore prema dolje i ispitamo koje su četkice. Ova nije, ni ova, idemo dalje. Ova nije, još jednu donju. To bi bila ova. I zadnja bi trebala biti ova. Tako je. Sada, ove dvije su nam četkice što smo ispitali, a ovo tu su nam namotaj od statora. I ova dva smo izbacili toplotni osigurač što nam ne treba. Pošto ovaj motor univerzalni, njega možemo spojiti na napon gradske mreže, 230 V izmjeničnih, i na napon i istosmjerne struje. U ovom slučaju ja ću ga spojiti na 24 V istosmjernih, tako da krenimo. Kao što možete vidjeti, motor radi, samo što smo mi ovdje stavili 24 V, ovdje plus i ovdje minus. I još na 24 V istosmjernih radi dobrom snagom. Kako bi okrenuli smjer na motoru, moramo premjestiti četkice i navod, četkicu na ovaj navod i ovaj navod na nulu. Sada ovu briku koja ide sa četkice spajamo na onaj namot gore. I sada smo promijenili smjer vrtnje. Sada ćemo ga odspojiti s ovog 24 V istosmjernih i staviti na mrežni napon. Kao što ste mogli vidjeti, spojili smo motor, nadam se da je nekome pomoglo, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!